Poštovane kolegice i kolege, poštovani predsjedniče Matice Hrvatske, gospodine Gavran, poštovani uredniče časopisa Vijenac, gospodine Galić, poštovani kolega Labaš. Evo, danas smo se sastali na svečanom potpisivanju sporazuma o suradnji, odnosno posebnog ugovora o provođenju studentske prakse za studente komunikologije u suradnji našeg fakulteta studija komunikologije sa Maticom Hrvatskom. Matica Hrvatska je, kao što znate, pretpostavljam da ovdje ima i studenta povijesti, proatologije, komunikologije, naša najstarija kulturna institucija, moderna i suvremena, dakako. Njena povijest u 19. i 20. stoljeću je zapravo odraz povijesti hrvatskog naroda kroz ta dva stoljeća, a naša ustanova, naš fakultet je ipak relativno mlad u odnosu na Maticu Hrvatsku, ali je naša misija, naša zadaća je kompatibilna. Mi se nekako i po tim našim zadaćama i poslovima i nekoj društvenoj ulozi dopunjujemo i mislim da nema ništa prirodnije od i formaliziranja i onda nekako promoviranja te suradnje. I kao što je rekao predsjednik Gavran, može se potpisati 100 ugovora, ali ako ne zažive i ako te suradnje ne bude, onda je neće biti bez obzira na bilo kakav ugovor, ali evo, već pokazali smo dobru volju i već i neke korake poduzeli, nešto je napravili da djelatnost Matice Hrvatske dovedemo i na hrvatske studije s jedne strane, a da naše studente i naše djelatnike povežemo još čvršće sa Maticom Hrvatskom. Ova dvorana ovdje Hvar, u dvorani Otoka, poznato vam je da se naše učionice, predaonice su nazvane po našim gradovima, po hrvatskim gradovima i otocima. U ovoj maloj zgradi, ovo je zgrada Otoka. Evo, ovdje bi bilo i neka vrsta uporišta Matice Hrvatske u buduće na Fakultetu hrvatskih studija. Suradnja će se odvijati kako se već i odvija suradnja između kulturnih i znanstvenih institucija, međusobnom suradnjom na različitim projektima, pozivanjem na predavanja, zajedničkim organiziranjem skupova predavanja, ali i razmjenom informacija, razmjenom literature, izdanja i jednostavno komunikacijom, jednom čvrstom komunikacijom koja se na ovaj način formalni onda može potvrđivati i možemo jednostavno da izbjegnemo neke čisto individualne i pojedinačne tako izlete, da dvije institucije mogu i kroz ove formalne ugovore o suradnji pozivati se na njih i djelovati u tom zajedničkom cilju. Ništa to nije obvezujuće, naravno, nisu to sad neki poslovni ugovori koji jednu ili drugu stranu obvezuju na neka davanja, nema tu ni financijskih učinaka, sve ostaje na ovoj intelektualnoj, duhovnoj razini i povezano je sa našom osnovnom ulogom i Matice Hrvatske i Fakulteta hrvatskih studija. Evo, zahvaljujem što ste došli danas tu i što ćete sudjelovati u toj suradnji i međusobnim i projektima i Matice Hrvatske i Fakulteta hrvatskih studija. Hvala vam lijepo. Evo sad
predsjednika Matice Hrvatske, gospodina Miru Gavrana, da vam se i on obrati. Dobar dan svima, zahvaljujem profesoru Ćosiću i profesoru Labašu što su nas ovdje ugostili i svim ostalim profesorima i vama studentima što ste došli. Ovo doista će biti neformalno prijateljsko surađivanje, što bi se reklo, ali već jedna velika suradnja dugogodišnja postoji preko komunikološke škole i preko mnogih projekata gdje su bili uključeni vaši profesori, pa čak i studenti. Nadam se da ćemo sad otvaranjem ovog kluba Matice Hrvatske u ovom prostoru na jedan još ozbiljniji način potvrditi da možemo surađivati, Matica Hrvatska i Hrvatski studij. Trudit ćemo se od jeseni jednom mjesečno dovesti vam ovdje neke naše programe. Da li će to biti neko predavanje, promocija, neki mali koncert. Vi znate da mi imamo ciklus mladih glazbenika u Matici Hrvatskoj. Sve je to otvoreno, dogovorit ćemo se bez ikakvih problema jer su nam isti i zajednički ciljevi razvijanje hrvatske kulture, obrazovanja, znanosti, gospodarstva. Matica Hrvatska ove godine slavi 180. obljetnicu postojanja i doista smo se potrudili da puno toga dobroga i novoga okrenemo, a istodobno da sačuvamo sve ono što je do sada bilo. Tako, ne znam, ako ste malo pratili medije ili ako odete na naše mrežne stranice, mogli ste možda primijetiti da smo evo zadnjih 6-7 mjeseci utrostručili broj novih članova Matice Hrvatske. Ljudi se jako puno učlanjuju. Prošli tjedan smo osnovali ogranak Matice Hrvatske u Hrvatskoj Kostajnici, prije 2 mjeseca na Kupresu. 20. lipnja osnivamo u Vitezu, na jesen nadamo se u Sidneju, u Novom Sadu, u Banja Luci, u Ljubuškom. Interes za ono što Matica Hrvatska radi sve više. Ovdje i vaš profesor Mario Grčević, koji je voditelj radne skupine za izradu nacrta zakona o hrvatskom jeziku, jer to je jedna od tih novosti. Napokon želimo da Hrvati kao većina naroda u Europskoj uniji dobije i svoj zakon o svome jeziku iz koga onda puno lakše bude svima, ne samo književnicima, prosvjetarima, nego čak i pravnicima i svima onima kojima je bitno da je ono što se tiče hrvatskog jezika da je normirano kako treba. Hrvatska Matica, inače Matica Hrvatska je osnovana prije 180 godina sa željom da skrbi o hrvatskom jeziku, književnosti, znanosti, kulturi, prosvjeti. Trudimo se, to tu bude i sada, i trudimo se da bude zanimljivo vama mladima. Mi smo u siječnju kupili 2 kamere, pokrenuli smo nešto što smo rekli da je podcast, ali to još nije podcast, to Jelena je odmah primijetila da je to naše ove tribine, ako ste primijetili, prva je bila euro, da ili ne, pa je bilo sigurnosni aspekti migrantske krize, pa je bila tribina posvećena demografiji, ali kad smo dobili one sve podatke, ne ono kaže otišlo je 400.000 ljudi iz Hrvatske, to ništa ne znači dok ne vidiš koja struktura, kako je, i to mislim da je bila dobra tribina. I prije evo 10-ak dana imali smo tribinu položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Sve znači vruće i najvruće teme političke, društvene će biti tematizirane u Matici Hrvatskoj. Ja vas sve pozivam kao mlade ljude da dođete, znači i u veliku i u malu dvoranu. Puno nam je mladih ljudi se uključilo. Od jeseni ćemo krenuti zaista sa pravim podcastom, pa ćemo rado i vas uključiti. Neću reći da će to, mi gledamo ove ozbiljne tribine, da ajmo reći da budu znanstveno utemeljeni i tako dalje, ali nama nije nevažno i da se mladi ljudi uključe u to. U Matici Hrvatskoj Ljudevit Gaj, kad je onu svoju prvu knjigu objavio, imao je 22 godine. Znači ne treba sad čekati da čovjek napuni ne znam koje godine da bi postao aktivan, da bi počeo neke važne stvari raditi u životu. Imamo primjere A.B. Šimića koji osnuje književni časopis sa 18 godina, napusti osnovnu školu jer je bilo zabranjeno ljudima koji su u srednju školu, bilo je zabranjeno da mogu uređivati časopis. Onda on je toliko želio uređivati književni časopis da je čak nije jadan maturirao od ustava i svega, samo da može raditi ono što voli. Ja vas pozivam da budete aktivni mladi ljudi. Matica Hrvatska je otvorena prema svima, ona je vaša, ona nije naša, nema veze ko je tamo kod nas predsjednik, potpredsjednik, ovdje je i glavni tajnik gospodin Mario Dominiković, koji je, što se kaže, ekonomist, pravi profesionalac, tu je, ako nešto zatrebate i vi s njim, uvijek će biti na dispoziciji, ali idemo stvarati ljepšu kulturu, znanost, prosvjetu, idemo sve zajedno što možemo učiniti.
u nekakvom smo novom zanosu, ali to ne ide bez mladih ljudi. Evo, kažem, bilo je dirljivo ovo osnivanje ogranka u Hrvatskoj Kostajnici, to je ipak jedan grad koji je proživio ratne strahote i sve tako, da kad dođeš u njega čovjek, radost je da se nešto dobro dogodi i oni su svi puni elana, ali idemo i ovdje u Zagrebu isto, sve što možemo napraviti da nam život bude ljepši i bolji. Ovaj ugovor o suradnji, zaista želimo da se uključite u praksu našu. Evo, glavni urednik Vijenca će kasnije nešto reći, tu je profesor Labaš koji je naravno oko komunikološke škole puno toga učinio proteklih godina, a vjerujem obećaju i u budućnosti, računamo na njega. Ali sad prije svega idemo mi staviti potpis. Potpis obavezuje. Kanta. Eto, moramo staviti, ali neka prvo potpis stavi domaćin. Jel to u redu? Profesore Ćosić, ako može. Pa da. Inače, profesor Ćosić je ljevak, kao moj sin. A čitao sam da su ljevaci 10% inteligentniji od nas dešnjaka. Sad moram paziti šta govorim. I kako. U prosjeku, tako kažu. Kažu isto tako da je 50% Židova da su ljevaci. Izrael. Dobro. Sada ćemo. Ja molim da aplauz dođe tek kad ja potpišem ovoj. Dobro, evo ga. Jer zaista nam je stalo da surađujemo na najljepši mogući način. U Maticu dođite kad god hoćete, pogledajte ove naše programe na mrežnim stranicama, a mi ćemo rado i doći k vama. Prema tome, mislim da je to dobar način. A Goran će vam nešto reći kako neki mladi student koji počne surađivati sa Maticom nakon nekoliko godina postane glavni urednik. Recimo, to je vama zanimljivo. Kako predsjednik provjerava? Provjerava. Čujte, ja jesam pisac, ali ja sam i kazališni čovjek. Ako je nešto loše napravljeno, nema predstave večeras u 8 sati. Ljudi, možete sad zapljeskati. Profesor Labaš ide na predavanje, pa je bolje da on prvi govori. Da. Evo, ja ću samo kratko, ne moram na predavanje. Da, ali doći ćete vi znam. Da. Meni je drago da se zapravo ova suradnja između Matice Hrvatske i Fakulteta Hrvatskih studija ovim potpisivanjem dvaju ugovora intenzivira. Jer smo mi do sada jako dobro surađivali i to već cijeli niz godina, ja mislim od samog osnivanja prvo Hrvatskih studija i onda se ta suradnja nastavila. Od 2008. imamo komunikološku školu zajedno s Fakultetom političkih znanosti. Ovdje su mnogi, neću sad nabrajati da nekoga ne zaboravim, ali mnogi studenti koji su članovi Matice Hrvatske, koji su prošli komunikološku školu Matice Hrvatske, vi svi koji ste ovdje imate priliku već ove godine s nama na Korčulu i na komunikološku školu Matice Hrvatske jer se možete prijaviti i onda ako dobijete, prođete na natječaj i možete se uključiti u to. Ali mi smo Matici Hrvatskoj kao i ona nama dali zapravo najbolje. Naši su profesori članovi, naši su studenti članovi. A ovdje su s nama danas i Goran Galić i Jelena Gazivod, dakle naši bivši studenti kroatologije i komunikologije. Goran je glavni urednik, a Jelena je izvršna urednica Vijenca. Osim toga, mnogo naših studenata, bivših i sadašnjih, sudjeluju u jednom velikom matičinom projektu i piše za podlistak Inkluzija. Vjerojatno ste to primijetili, dakle taj podlistak koji izlazi u Vijencu. Opet smo tu u suradnji, dakle, s Maticom ostvarili nešto što je vrlo lijepo i plemenito i ja mislim da to činimo i na dobrobit Hrvatskih studija i na dobrobit Matice Hrvatske i cijeloga našega zapravo hrvatskog naroda i naše kulture. Evo, zahvaljujem svima što ste se odazvali na ovo potpisivanje i veselim se što će naši studenti Gorani i Jeleni od sada dolaziti i na praksu u prostorije Matice Hrvatske. Evo, dobar dan svima i posebno mi je čast, ali prije svega zadovoljstvo što upravo u ovoj dvorani mogu pozdraviti i gospodina dekana, ali prije svega vas studente, jer sam upravo svoje prve novinarske korake radio u ovoj prostoriji, u udruzi Cassius, u časopisima kada smo iskušavali novinarske metode.
Danas kao glavni urednik vijenca mogu stvarno izraziti zadovoljstvo što imamo priliku sada vas, mlade studente novinarstva i komunikologije, pozvati da dođete u Maticu Hrvatsku, našu redakciju, kako bi upravo stekli neka specifična praktična znanja kao nadopunu onog što ćete dobiti na ovom studijskom programu. Jer kao što je gospodin predsjednik Miro Gavran rekao, mnogi su mladi i pisci stasali u Matici Hrvatskoj. Tako su i kroz našu dugu povijest vijenca koja seže u 19. stoljeće. Dakle, mladi Matoš, na primjer, je svoje prvo književno djelo s 19 godina objavio u vijencu. Šenova je proslavio vijenac. On je bio najpoznatiji urednik. Kad je vijenac osnovan, Zagreb je imao svega 20.000 stanovnika. On je okupio sve hrvatske pisce bez obzira na različita politička opredjeljenja, profesionalizirao hrvatsku književnost, uveo honorare i zapravo povezao hrvatski kulturni prostor kroz Maticu Hrvatsku. Zašto je opstao? Opstao je upravo zbog toga što je za sebe imao instituciju i zato je danas važno da imamo fakultete, da imamo Maticu Hrvatsku. I kao što sam rekao kako je bilo u 19. stoljeću, tako su i u modernoj Hrvatskoj, u modernom vijencu, mnogi današnji najpoznatiji novinari, iznenadili biste se i neki možda različitih političkih provincijencija, svoje prve novinarske korake počeli u vijencu. Naprimjer, Jan Sejic Srdarević, koji danas vodi jednu od vodećih nakladničkih kuća, Frakturu, je počeo u vijencu. Jutarnji, mnogi njihovi današnji kolumnisti, neću ih sad detaljno imenovati, neke kolumne koje danas postoje su nastale u vijencu. Mnogi kritičari književnosti, jezikoslovci, iskusni novinari su svoje prve korake napravili u vijencu. Stoga ja vas pozivam da nam se pridružite, da ispunite pristupnicu, učlanite se u Maticu Hrvatsku. Naravno, nije uvjet za članstvo, za suradnju i za praksu u vijencu, članstvo u Matici, ali sve vas pozivam da pogledate naše internetske stranice. Matica uistinu nudi jednom mladom čovjeku niz programa, sadržaja kakvi danas u drugim institucijama i na drugim platformama nisu dostupni. Među njima je sigurno i komunikološka škola, na koju vas također pozivam da se prijavite. Profesor, gospodin predsjednik je rekao da nešto kaže kako sam i ja dospio u vijenac. Pa evo, upravo iz ove prostorije, kao što sam rekao, i zahvaljujući komunikološkoj školi. Dakle, ja sam se prijavio kao student, vidio sam natječaj na stranici našeg fakulteta. Prijavio sam se, bila jedna vrlo stroga komisija u kojoj je bio na čelu profesor Labaš, profesor Kaniža, gdje smo imali psihotestove. Poslije nisam ni za zapošljavanje imao toliko jednu rigoroznu provjeru, ali evo nas 6 hrvatskih studija i 6 sa fakulteta političkih znanosti koji smo i danas povezani su imali priliku biti na Tomislavovom domu na Sljemenu 2010. 10 dana na edukaciji sa različitim novinarima, urednicima, menadžerima. Uistinu smo dobili praktična znanja prvorazredna. Ja sam tada nešto govorio o kulturi, valjda u tim raspravama najviše dok je druge zanimala politika i tadašnja tajnica komunikološke škole me pozvala želim li surađivati s vijencem, upoznala me s tadašnjim glavnim urednikom i malo pomalo ja sam počeo pisati članke, svi počinju s prikazima književnih časopisa, ali malo pomalo se napredovalo i evo kao student završne godine, još sam studirao, sam dobio priliku na puno radno vrijeme raditi preko student servisa kao urednik deska vijenca i kasnije napredovao nas kroz ove funkcije do mjesta glavnog urednika. Zato još zaključno vas još jednom pozivam na praksu. Ja se isto sjećam i moji kolege koliko su nam iznimno korisne bile prakse. Dakle, i meni praksa na Hrvatskom katoličkom radiju i na Hrvatskoj radioteleviziji. Iskoristite mogućnosti koje vam ovaj fakultet pruža i sigurno uvjeren sam da ćete izrasti u prave i profesionalne novinare. Hvala lijepa. Pošto se bližimo kraju, ipak sam dekanu donio jedan mali dar. Znači, netom je izišla 7. knjiga Povijest Hrvata. To je najambicioznija povijest Hrvata što je napisana uopće ikada. 7. knjiga nosi naziv Prijelomna vremena. Odnosi se od 918. na ovamo. To je nama ipak svima najzanimljivije. Nedavno je upravo predstavljena. Evo, to će sad biti vaše. Izvolite. Ja sam bio recenzent 6. ali drago mi je... Lijepo ima, sad sa 7. je najljepše. Evo ga, i ove stvari koje smo donijeli, vijenci, naša Hrvatska revija,
kolo, to sve slobodno možete uzeti i idemo se družiti, pa ćemo možda i u neformalnom razgovoru još doći do nekih ideja. Ko ne žuri, ko žuri, ja razumijem šta je predavanje, treba i ovo formalno obrazovanje odraditi, jel tako? Treba. Hvala puno svima, hvala Hrvatskim studijima. Hvala vam.